Za nešto manje od mjesec dana vlada treba definirati prava oko 180 tisuća zaposlenih u javnim službama. 2009. sindikati su se dogovorili s tadašnjom vladom, ako BDP raste 2%, dva uzastopna kvartala, osnovica plaće javnim službenicima raste za 6%. Kako toga porasta nema, u sindikatu Preporod odlučili su predati tužbe. Irena Levačić nimalo ne dvoji. Nakon više od 30 rada u školi, plaće su tvrdi male, a povećanja nema. Pa je na Čakovečkom općinskom sudu predala tužbu. Očekujem da bi bilo dobro da se pokaže da ovo je pravna država i da se temeljem ovoga, ako bi mi dobili pozitivno nekakvo rješenje, da se onda i drugim ljudima, pa makar u smislu nekakve nagodbe, ponude rješenje ovoga problema. Iako je sporazum trebao biti aktiviran još za Milanovićeve vlade, osnovica plaće je tek ove godine simbolično povećana, upozoravaju prosvjetari. Odvjetnica je izračunala, napravila taj preračun, radi se o 6100 kuna, što nije ni malo, a usporedbe radi, evo, ovo povećanje od 2% osnovice, sad od 1.1. prosvjetarima je to 102 kune. Sindikati procjenjuju da je dug države prema javnim službenicima 1.800.000.000 kuna, pa su članovi sindikata Preporod diljem Hrvatske predali 10 pilot tužbi. Ako se ne može sporazumima koji su potpisani, koji su legitimni, ako se ne može tužbama, dakle sudskim putem, onda ja ne znam što je mladim ljudima poruka zašto bi i dalje se bavili bilo kojim poslom u Hrvatskoj, ne govore samo o prosvjeti. Iz Preporoda su sigurni da će ove tužbe pokrenuti lavinu te im omogućiti, kako kažu, prava koja zaslužuju.